Nije. Što se to događa, pratili smo na neki način i vaše izjave posljednjih dana i čitali vaše tekstove. Nekako ste i vi bili svi šokirani. Pa kako ne? Ovo je najveći šok koji ja držim u povijesti Splitskog kluba. Bilo je prije teških trenutaka, onda su micali predsjednika Hajduka, su micali ovi iz komiteta, iz partije, a sada je došlo do toga da nadzorni odbor se prepolovio, da tako kažem. Prije 3 mjeseca su izglasali mandat Marinu Brbiću i protivno svim očekivanjima sad su ga smijenili. Mislim da to, da ljudi koji su to uradili na čelu sa Slavenom Marasovićem, koji je sad postao predsjednik nadzornog odbora, zapravo nisu svjesni težine situacije u koju su sami sebe doveli. Naime, da se, znate kako je, finiše sezone i kad se u finišu sezone mijenjaju čelni ljudi, onda zapravo se događa to da se ni sljedeća sezona neće biti naročita, neće biti dobra. Promjene u upravi, promjene u nadzornom odboru se u pravilu u svijetu, u nogometnom svijetu obavljaju kad je to naravno, kad su stvari regularne, odvijaju se krajem godine u 11. i 12. mjesec, a trenera i sportskog direktora se bira ili potvrđuje u prvi, drugi, eventualno treći mjesec. Sad se dogodio apsurd da su oni makli čovjeka koji je zaista, na koji sam ja imao dosta primjedbi u početku, ali čovjeka koji je zadnje 4 godine ipak naučio zanat, jer znate sami da je Marin Brbić nije došao iz nogometnih struktura nego iz turizma, ali to ne znači da on nije pametan čovjek i pošten čovjek i tako dalje, da pače, on je financijski Hajduka stabilizira, ima je neke svoje greške, međutim, objektivno je naučio posao, on je sad postao pravi predsjednik. I čudno je to kako su oni njega makli, sad će dovesti nekoga novoga koji će opet 4-5 godina se učiti, tako Hajduk neće na zelenu granu. Što se tiče sportskog direktora, mogu kazati da je Vučević jedan izrazito pametan čovjek i on zna balun, ali nije imao sredstava za dobaviti igrače, jer je rečeno može se samo isključivo dovesti igrača kome ističe ugovor ili koji je slobodan igrač. Da. Veliki je problem to što su dolazili neki igrači za koje su garantirali da će biti pravi prvotimci, a od ta 23 igrača koja je on doveo tijekom svoje ere sportskog direktora, malobrojni, svega 2-3 su zadovoljili kriterije da mogu igrati u Hajduka, onakoga Hajduka koji bi se trebao boriti sa Dinamom za prvo mjesto. Samo da zaključim još samo jednu stvar. U Splitu i u Hajduku navijači bijelih stalno misle da je problem Hajduka i Hajdukovih igara, napretka i trenutne situacije Dinamo i Zdravko Mamić. I onda se izvlače na Dinama i Zdravka Mamića, kako je on lobira za suce, kako je on napravio organizaciju, kako je doveo igrače, kako ima novaca od grada Zagreba itd. Nisu svjesni da moraju najprije očistiti svoj prag. I to je veliki problem. Reo, nismo zaključili priču, ali kad govorimo sada o Hajduku. Politika je u Hajduku, vi to bolje znate od mene, ali nekako sam čitao tekstove vaše, uvijek je bila prisutna. I sada kad ste naglasili na neki način, a sve ovo što pričamo sluša naš gost Goran Blažević, bivši vratar Hajduka, i on je na neki način konsterniran, šokiran činjenicom da je se to dogodilo za Uskrs. Kada je Brbić napravio dobar posao, kada je, ste rekli da Goran Vučević nije mogao nabaviti prava pojačanja jer sredstava nije bilo, elementarna esencija je bila zatvoriti financijsku konstrukciju radne zajednice, vratiti dugove. Pa šta se onda, koji razlog može biti da se skine takav jedan čovjek i takva jedna struktura? Je li politika opet odradila svoje? Ne, nikako nije. Najprije da pozdravim Gorana, jer on je jedan vrijedni vratar, bija izvanredan vratar, i mora naglasiti da je on na nepravedan i na nepošten način, na neki način, otišao iz Hajduka. To je kao osnovno. Što se tiče ovoj situacije, politika ovdje nije igrala ulogu. Niti je tu HDZ, ni SDP, ni bilo ko drugi. Međutim, ljudi koji su u nadzornom odboru, znate šta, kazat ću vam jednu stvar. Ima 5 ljudi iz nadzornog odbora koji su u Zagrebu, koji su navijači Hajduka, ali su u Zagrebu. To je jedno ponašanje protiv koga sam ja, zato što se ne mogu ja odreći pravo da oni budu navijači Hajduka i da budu članovi nadzornog odbora. Ali to nije prirodno, to je ono na telekomando. Ali gledajte,
Izbor natječajem, to nije dobro. Nadzorni odbori se postavljaju, pa se traže neki tajkuni, neki privrednici, neki akademici, neki ugledni liječnici, neki profesori s fakulteta, veliki navijači, a ovako navijači biraju po svome guštu neke ljude koji nemaju pojma o tome šta znači raditi u jednom nogometnom klubu. Ali dnevni sportski tisak kaže Brbić srušen da bi se Pavasović Visković skinuo. Ma to su sad neke nategnute teze. Svakako da je Visković, Pavasović Visković bija čvrsti čovjek koji nije dopušta niti popušta u provedbi projekta Narodni Hajduk, da tako kažem. Da li su oni njega zato htjeli makniti ili ne? Ali sam slučaj, on je ostao član nadzornog odbora, on i dalje djeluje u nadzornom odboru, više nije predsjednik, sad je predsjednik Slave Marasović, koji opet kaže da će raditi kao prvi među jednakima, šta je normalno. Dobro, evo ovako za kraj, Zdravko, što vi kao iskusan čovjek projicirate u danima koji slijede za Hajduk? Ma gledajte, Hajduk je obezglavljen. Na Hajduku može se odraziti ova situacija strašno na ekipu. Iako igrači manje više njih nije briga ni za koga, nego samo misle o sebi. Ali pitanje je domino efekta. Može li se dogoditi da trener Damir Burić, koji ima izvanredne odnose sa Brbićem i sa Vučevićem, koji je na presici prije u ove utakmice, prije današnjeg gradskog derbija, čak zasuzio, koliko mu je bilo teško. Pitanje je da li će i on reći ko skupi tunju i otića. Prema tome, Hajduk je sada u jednoj najkrizičnijoj situaciji od kako postoji. Pri Hajduk se i borija negdje krajem 50. i početkom 60. godina borili su se za opstanak u prvoligaškoj konkurenciji u bivšoj Jugoslaviji. Ali nije ni zbliza bilo ovako panična situacija kao što je sada. Biće Mladinić je govorio, kriza rezultata da, kriza rukovodjenja nikad. Ovo je velika kriza Hajduka. S ovim, da, može jedan veliki pjesak našem dragom kolegi Zdravku Rejiću, koji uvijek na svoj poseban način, ali analitički secira događanje u Hajduku. Rejo, hvala lijepa na javljanju. Zdravi i veseli bili.